Duga! Malo prebrzo pričam. Nemoj gledat tamo, gledaj tu. Krenuli smo, letjeli smo... Isprintanom ili spremljenom na mobitelom... Na mobitelom. Od jutri... Pa će on sad ući, jel da? Nermine, ajde uđi. Nisam gotova još, što ne znaš. Budem si jeo tu čošak. On je spreman ručak sad. Ja sad se opet gledam. Srajrano... Tako da, nemojte... Ne, nisam to htjela reći. Besplatno, nemam džabe glupa riječ. Ko što kod nas nije i... Nemoj se smijet tu, no. Smijem se. Smiješ se. Istu prtljagu. Isto smo morali platiti. Ne znam što sam htjela reći, čekaj. Nakon... Glupo svjetlo! Nije bilo... Dovoljno. Bilo je dovoljno jer smo stigli na led. Jedva na knap. Na knap nije dobra riječ, ili? Dobro. I odveze Koji vrag, Isuse Bože? Ok, prestaje mi snimat, zašto mi prestaje snimat? U kork smo Ne znam. Ups. Čekaj samo zapravo da pogledam. A ne, ovo iz početka, gledam tu malu kameru. Međutim... Ne iz početka. Ne, još jednom. Čekaj. Ovdje novac... Ajde ovak, sve iz početka. Ovo ništa ne valja tu, znači sve krop. Kratkih i... Nekog ima. Nikog nema. Nikog ima. Da, koliko je sati? Nermin će doći. 4 sata su u kragu! Nermin će doći, učak još nije gotov. Iz početka. Ne moram se skoncentrirati, razmišljam o nečem trećem. Ne za jednokratnu, za jednosmjernu kartu. Isto se iz početka. Ovo ništa ne valja. Da se vidi mamin lančić. Baš ono, zainteresirale... Ne, nisu me zainteresirale, zaintrigirale su me. Koje smatram zanimljivima. Nije dobro, kuš kad je to cijela rečenica, moram reći u komadu. A radi se... Ne, nisam to htjela reći. Dosta dobro Broj 2. Ok, iz početka, ovo nije dobro. Ovdje u Irskoj, koji se zove Gaelic. Ne naziva se, nek se zove, nikoga ne naziva. I sa zvona, sad glupa zvone. Ne mogu pričati kad su zvona, kuš nemam pojma da li se to čuje, čekaj. Broj 3. Ne znaju ljudi šta su štekeri, znači ne mogu koristiti riječ šteker, utičnica. Ne, ovdje je velika. Jednostavno ih nema. Ne, nisam to htjela reći. Ali sam pronašla na službenim stranicama Electrical Safety First. Čekaj sam malo zapravo da vidim šta je to, da ja pričam gluposti, ovako da vidimo na homepage šta su oni zapravo. Vijeće, ali na službenim stranicama vijeća za vijeća za... Isto tako, nema isto tako više. Aha, sad ću se nadovezati onda, aha. Broj 4. Ne mogu ni broj 4. Po toj kronologiji, šta ja pričam gluposti?
Moram vidjeti šta sam rekla. Iskoristite. Za iznajmljivanje... Pa pogledala sam malo u kameru. Nemam pojma. Zvona! Ne, neću zapravo to reći, nemam pojma zapravo pozadinu te cijele priče. Neću to reći, ne. Vodomjera. Nisam mogla sjetiti riječi. Još jednom reći, ajde ne se. Gdje se može čuti naš glas, gdje se može čuti i naš glas, gdje se može čuti i naš glas, kako sam puta sad to rekla, ne znam što uopće pokušavam. Ok, nebitno. Hvala Večernjem listu, hvala portalu Moja Podravina. Moja Podravina, Isuse, nije Podravina, Hrvatska je. To sam dobro rekla.